najveći benefit koji Skills inicijativa kao takva može dati je podići svijest mladih ljudi, pogotovo mislim na djevojčice i dječake u osnovnim i srednjim školama koje još nisu sigurni u kojem smjeru bi mogla ići karijera, ne znaju još čim bi se bavili, na razvijanje u ICT sektoru kao takvom, jer mislim da im može definitivno ponuditi puno više mogućnosti, ali i slobode i kreativnosti u kojem god smjeru se odluče krenuti. Ono što meni najinteresantnije od sektora u kojem radim je ta sloboda i kreativnost koju mi dopušta bez obzira na projekt na kojem radila. I mislim da je to ta vrijednost koja je bavljenje informatičkim tehnologijama svako jedna prednost u odnosu na sva druga zanimanja ili smjerove kojima se osoba odluči razvijati. Ovo nije prvi put da sam dio Skills inicijative. 2012. godine sam ispred organizacije Global Business Hrvatske u suradnji s kolegicama iz Centra za edukaciju, savjetovanje i istraživanje organizirala radionicu baš na temu žene i ICT i zašto se odlučiti na karijeru u ICT-u. A ove godine sam se odlučila priključiti inicijativi kao ambasadorica iz razloga da želim razbiti uvriježene stereotipe da je ICT zanimanje se gleda kao isključivo muško zanimanje, jer žene svakako mogu naći priliku u bezbroj mogućnosti u ICT sektoru.